Fora vedrana cara mi je što da si predsjednik na jedan dan, što bi napravio? Carski prest je nas. Da sam ja predsjednik, što bi napravio ili što ne bi napravio ili što bi uveo ili što bi zabranio? Samo neozbiljne stvari dolaze u obzir. Vlada, sam predsjednik, ja bi poslao vojsku da ubije sve mume i komarce. Ja bi ovo zakon koji bi u auto ugradio neki vražni uređaj, koji bi branio da skreneš ako nisi dao zigala. Mate, nije genijalan. Pozdrav, evo da budem najiskreniji, da sam predsjednik, napravio bih isto što i sadašnja predsjednica, išao po tekmama, naoružan rekvizitima, i to lomario po koncertima obučen kožnjak. Siguran sam da imamo pobjednika, pročitaj. Antun, ja da sam predsjednik, dao bih dostavljačima hrane status interventnog vozila, znači...